Plivački klub Osijek iza sebe ima dosta uspješnu ljetnu sezonu gdje je osvojio 9 državnih medalja, a sve je počelo regionalnim prvenstvom u Vukovaru gdje je Plivački klub Osijek bio najbolji klub sa 30 odličja i kadeti su bili prvaci regije. Na državnom prvenstvu kadetska ekipa, posebice djevojaka, bila je među boljima u Hrvatskoj. Na državnim prvenstvima kadetkinje su bile vrlo uspješne, osvojile 3 medalje u štafetama. Od pojedinačnih medalja tu je bila naravno Buga Vukić, opet prvakinja države na 100 prsno, a u još medaljama su sudjelovale Elena Valenteković, Korina Žigić, Petra Kristek i Lucija Štulina. Dakle, jedna ženska kadetska ekipa nam je jako dobra. Od kadeta tu je još bio i Nikša Galić, on nije došao do medalje, od 4 discipline u 2 ostvario osobne rekorde. Na prvenstvu Hrvatske dobnih skupina Osijek je zaslužio 4 medalje, a najbolji je bio mlađi junior Ivor Gače, koji je i prva Hrvatske na 100 metara slobodno. Buga Vukić i Ivor Gače trenutačno su najbolji članovi kluba i reprezentativci. Ovi dvoje bi rekao da već jesu u samom vrhu u svojim kategorijama, tako samo treba nastaviti taj trend napretka rezultata i to će doći onda uz dobro zdravlje, dobar trening do vrha plivanja. Ivor je otplivao preko 700 bodova trku, znači to automatski svrstava, znači, u status reprezentativca. Buga još mora to potvrditi, ali evo, njih dvoje su nam tu. Mlade snage dolaze, imamo, mogu istaknuti isto Lenu Josić i Tinać iz Madiju, od njih se isto puno očekuje, u njih se dobro ulaže koliko možemo i vodi brigu o njima. Ima tu još mlađih da njih ne ističemo, oni se tek trebaju dokazati. Za osječki klub sad dolaze problemi zbog nedostatka uvjeta kakve su imali na Copacabani, jer na malom bazenu nemaju dovoljno prostora i oni su trenutačno van funkcije. Gradski bazeni su u remontu, tako da smo mi evo sad na suhim terenima, nešto ćemo probati kombinirati treninge u Vukovaru. Napravili smo jedan pripremni dio, opća bazična priprema već na Kopiki, druga polovina 8. mjeseca, tako da smo nešto uhvatili tu baze sad da nas drži kroz cijelu sezonu ili bar ovaj prvi dio. I idemo se pripremati za natjecanja do kraja godine. Najvažnija će biti miting mladosti, državno prvenstvo krajem godine i za ove mlađe kategorije Zadar, Vukovar, Sisak i tako. Zanimanje za plivanje sve veće u Osijeku i kapaciteti su u klubu puni jer gradski bazeni su premali za sve, ali opet se novi članovi formiraju u razne grupe i vrata svim zainteresiranima su i dalje otvorena. Od sljedeće sezone pak očekuju se još bolji rezultati najboljih plivača, natjecatelja i u kadetskoj i juniorskoj konkurenciji.